Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u drugo izdanje emisije Svijet autosporta. Prošlog tjedna bavili smo se regionalnim kongresom Svjetske automobilističke federacije koji je krajem prošle godine održan u Zagrebu, a ovoga tjedna u našoj emisiji imamo i prvog gosta. Čast mi je i zadovoljstvo u studiju pozdraviti Zrinka Gregoreka, glavnog tajnika Hrvatskog auto i karting saveza. Dobra vam večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala lijepa na pozivu. Na samom početku ovog razgovora možete li nam evo otkriti koliko ste već godina u autosportu, obnašali ste brojne funkcije na ovaj ili onaj način, koliko je to sve skupa trajalo? Pa bojim se da me već malo pamćenje popušta kod mene, jer to je daleke 71. bilo, imao sam sreću da je jedan od mojih prvih susjeda u to vrijeme bio izuzetno dobar i aktivan vozač, Mladen Čizmek, 71. me doveo u zanatliju da mu skijam na skijeringu, a od 72. sam ja pokušao, poslije te 72. očito sam se inficirao zanatlijom, druženjem, prijateljima, nikad nisam ni otišao. Dakle, evo, ova godina je 45. kako sam u tom oktanskom sportu. Vaša je karijera stvarno blisko vezana za zanatliju, kako ste rekli, tu je sve počelo, od toga je sve krenulo, bili ste vozač, bili ste sudac od 1988. ako se ne varam i tajnik kluba. Pa da, točno je. Zanatlija je uvijek njegovala i nekakvu sudačku ekipu, ne samo vozače. I od praktično 74. imam licencu, sudačku licencu. Dakle, to je to od kad sve skupa je počelo. Što se tiče suđenja, a vozio sam do 96. aktivno. I 97. praktično je Branko Jordanić koji je izabran za predsjednika Haksa, nakon osnivačke skupštine ponudio mi da dođem za tajnika i evo to tako traje do danas. Kako ste zapravo zavoljeli automobilizam? Što vas je najviše privuklo tome? Pa mislim da mladi ljudi zapravo ne moraju puno razmišljati kad objašnjavaju što se zapravo desilo. Mislim vrlo često kad smo vrlo mladi da možemo reći jedni drugima koje kakve grube riječi, ali ako jedan drugom velimo slučajno da ne zna puno autima ili da se ne zna voziti, onda smo smrtni neprijatelji. Sretni smo bili u zanatli time što smo imali veliki krug poznatih automobilista. Dakle, mislim da za Mladena Gluhaka, za Štimca, za Velju Nekića malo ljudi ne zna. Kasnije Đani Šverko koji je došao voziti, pa je Veco Holjevac. Dakle, u svakom slučaju to su bili lideri i naši idoli. Logično da mi svi koji smo bili koju godinu mlađi kad smo odrastali kraj takvih legendi, živih legendi, a što je čudno ako smo odlučili sami se time baviti. U kojim ste se vi disciplinama natjecali? Pa velika većina članova zanatlije, tako i ja, prije svega smo se u to vrijeme bavili ocinskim vožnjama, danas su to tehničke discipline. Naime, što je, obrtnici nisu bili toliko bogati da bi mogli cijelu sezonu voziti kružne utrke, brdske utrke i reli u pravom smislu te riječi. U tim ocinskim disciplinama smo godinama bili neprikosnoveni zanatlijaši u cijeloj Jugoslaviji. Čuo sam jednu priču da u tim prošlim vremenima i vaša supruga isto da je bila vrlo spretna za volanom. Pa i to je točno. Moja tadašnja supruga je, čini mi se, isto negdje 74. došla u zanatliju i mora se priznat da je u to vrijeme doista bilo jako puno žena koje su se bavile tim oktanskim sportom. Jako je bilo popularno, ali mislim da nije nepoznato, da pače da je poznato da je danas pokojna Mira Nikolić, koja je godinama zapravo bila u INI, toliko dobro vozila je da je nerijetko pobjeđivala na reliju i muške natjecatelje, dakle svoje suparnike. Najveća vrijednost tih 20-25 godina druženja je bilo upravo to druženje. Naravno, suparnici na stazi. Ali prije i poslije bilo kakvog natjecanja, utrke, ocinskih vožnje, mi smo se družili. Taj stil života je u zanatli ostao i danas. Ja se iskreno nadam da ima i još poneko društvo u Hrvatskoj gdje se na sličan način živi. Baš da se vratimo da još jednom zanatli. Radi se stvarno o trofejnom društvu i tada na stazama u Jugoslaviji i kasnije u Hrvatskoj. Trofejna riznica kluba je, možemo reći, stvarno impresivna.
Pa malo čas smo spomenuli samo neka imena, ja se evo unaprijed ispričavam svim kolegama koje nisam spomenuo, ali zanatlija imala sreću da eto tijekom možda zadnjih 30 godina ostvari prilično značajne rezultate. Za nas je sasvim sigurno najznačajniji kup maršala Tita. 14 puta je zanatlija osvojila u bivšoj Jugoslaviji kup maršala Tita. Time se posebno zanatlija ponosi. Evo, baš prošlog tjedna je obilježen 65. rođendan kluba, pa idemo pogledati prilog kako je obilježena ta velika obljetnica, a onda se vraćamo u studio. Automobilizam u gradu Zagrebu ima veliku tradiciju i bogatu povijest, a veliki dio te povijesti ispisan je zahvaljujući auto i karting klubu zanatlija. 7. dana ove godine bila je točno 65. obljetnica od osnutka tog vrlo specifičnog automoto društva, a 65. rođendan svakako je trebalo obilježiti na adekvatan način. Stoga je 21. siječnja u Udruženju obrtnika grada Zagreba održana svečana proslava tog velikog jubileja. Aktualni čelnici društva prisjetili su se svih onih koji su zaslužni da auto i karting klub zanatlija postane ono što danas jest, najtrofejnije i jedno od najstarijih hrvatskih društava. 7. siječnja 1951. 10 obrtnika iz grada Zagreba na čelu s Božidarom Štimcem osnovalo je automoto društvo zanatlija, a današnji predsjednik Vladimir Zadravec 9. je po redu u klubskoj povijesti. 65 godina je dug period, u tih 65 godina prošlo je masu članova kroz klub i masu vozača. Svaki su u nekoj svojoj disciplini ili grani postizali dobre i vrhunske rezultate u svom vremenu dok su vozili za naš klub. Obilježavanju 65. obljetnice osnutka i neprekinutog rada ovog društva prisustvovali su brojni bivši i sadašnji članovi te vozači koji su osvajali trofeje za klub i branili njegove boje na stazama diljem Hrvatske i Europe. Tajnik kluba, ujedno i glavni tajnik Hrvatskog auto i karting saveza Zrinko Gregurek, ističe kako je uvijek posebno zadovoljstvo družiti se s klubskim legendama. Točno je, 65 godina postojanja jednog kluba nemoguće satkat ili stisnut unutar pola sata ili sat vremena. Mislim da su emocije, puni smo emocija svi mi koji se nismo možda vidjeli 10 godina, 15 godina, 20 godina, pa i više, naravno pa i više, ali u svakom slučaju to za sad je dobro. Lokacija na kojoj je obilježen 65. rođendan zanatlije nikako nije slučajna. Između ovog društva i obrtnika grada Zagreba uvijek je postojala neka posebna veza, a izvrsna suradnja traje i dalje. Naravno, bez obrtnika, kao što smo rekli, malo se i šaleći, bez obrtnika niz daleka ne bismo mogli izdržati ovih 65 godina. Još jednom mi možemo samo zahvaliti i u nadi da naravno će nastaviti ovakav suport s njihove strane, još dugi niz godina se družiti i u ovom objektu, ali i u bilo kojem drugom. Automoto društvo zanatlija je jedno od najstarijih društava. Samo udruženje obrtnika grada Zagreba je nastalo u prostorijama Automoto društvo zanatlija u ulici 54 prije 50 godina. To znači da je naše prostorije smo prvo imali u automoto društvu. Danas je automoto društvo tu u našim prostorijama na Mažuranićevom trgu 13. I mi uvijek smo kao udruženje obrtnika stajali u ovih 50 godina koliko je udruženje staro iza naših vozača iz automoto društva. Pa za nas obrtnike to je velika stvar, jer 65 godina bilo čega, kamoli automoto društva zanatlija, je velika događaj same za članove, a i za nas obrtnike, i nadamo se da je ovo cijela priča koja će se dalje širiti, jer obrtnici su uvijek bili poznati kao dobri poznavatelji automobilizma, automobila i ljubitelji ovoga oktana, tako da se nadam i siguran sam da će ova priča dalje nastaviti u pozitivnom smjeru. Sve ono važno iz 65 godina društva pokušalo se sažeti u monografiju koja je posvećena bivšim i sadašnjim članovima. Zanatlija se ponosi činjenicom da su za društvo u mnogim slučajevima bile vezane čitave obitelji, i to u nekoliko naraštaja. Jedna posebna priča je obitelj Merlić, iz koje su u klubu djelovala čak 4 člana iz 4 različite generacije. Mi imamo tu rariteta koji su nevjerovatni, ne, velim da u jednom momentu na sastanku vam sjede pradjed, djed,
unuk, praunuk, da svi oni su još maltene aktivni i da, da svi im je to valjda prvi i jedini klub u, u tih ovaj, njihovih 40, 50 ili 60 godina ili 20 ovaj, koliko su tu. Znači, sva ta volja za bavljenje autosportom se prenaša s koljena na koljeno. Ljudi koji su dolazili u klub često su uz njega ostajali vezani godinama pa čak i desetljećima. Sin Božidara Štimca, jednog od osnivača, danas je najdugovječniji član kluba. A temelji te povezanosti članova s klubom i članova međusobno nalaze se u druženjima četvrtkom, koji su tradicija od početka djelovanja društva pa sve do danas. Od prvog dana, dakle, od prvog dana od osnutka ovaj, zanatlije, uobičajeno je bilo da se od 51. godine, pa tako i danas, članovi društva svakog četvrtka nalaze, nekad je to bila pri Radovićeva, pa ovdje u ovom obrtničkom domu, a zadnjih 25 godina u Ilici 52. Možda ćemo se opet vratiti u obrtnički dom. U svakom slučaju, bez tih četvrtaka, zbog druženja ili bez druženja, iz daleka ne bi bilo takvog napona, takvog entuzijazma kao što ga imamo. Na sportskom planu već je rečeno kako se radi o izuzetno trofejnom klubu. Vozači zanatlije bili su velika snaga u nekim prošlim vremenima u prvenstvima Jugoslavije, a uspjehe su nastavili nizati i u samostalnoj Hrvatskoj. Iako su mnogi vozači svojim uspjesima zadužili klub, jedno se ime ipak ističe. Boje zanatlije u jednoj fazi svoje karijere branio je i trostruki europski prvak na brdskim stazama Niko Pulić. Također, svi oni nešto stariji članovi kluba ponosni su na ulogu koju klub ima u odgoju mladih vozača, ali i mladih osoba. Predsjednik Zadravec poziva sve zainteresirane da postanu članovi zanatlije i postanu dio jedne prave automobilističke obitelji. Jasno, klub je otvoren, on nije zatvorenog tipa. Kogo želi može doći, može se uključiti, da pače dobro je došao i velim ko ima afiniteta prema ovaj, autosportu. Auto i karting klub zanatlija ispisao je lijepih 65 godina automobilističke prošlosti i za sva postignuća zaslužuje najljepše čestitke. A na kraju ne preostaje nam ništa drugo nego poželjeti uspjeh klubu i u godinama koje dolaze, da se i dalje očuvaju sve one posebnosti i tradicije unutar kluba, te naravno još mnogo uspjeha na stazama u Hrvatskoj i Europi. Doista vam hvala, bez vas sasvim sigurno ovakvog druženja ne bi bilo. Evo, cijenjeni gledatelji, ponovno smo u studiju. Vidjeli ste, bilo je zaista lijepo i svečano na toj 65. obljetnici od osnutka i neprekinutog rada kluba. Nažalost, samo nekoliko dana kasnije doznali ste jednu tužnu vijest. Nažalost, dugogodišnji predsjednik kluba, gospodin Franjo Kozola, je preminuo. Je, točno je. Kao što smo puno puta rekli, Franjo Kozola je tu bio preko 60 godina u zanatliji. Prošli četvrtak je bio u bolnici, nije se uspio pridružiti toj obljetnici proslavi. Evo, jučer smo saznali, nažalost, da je preminuo. Mislim da nam je doista svima bio i mama i tata duže od 60 godina. Vjerojatno će biti potrebno izvjesno vrijeme da uopće asimiliramo tu informaciju, da prihvatimo da ga nema. Vjerojatno budemo sa svakim otvaranjem vrati u još dugi niz vremena, godina ili bar mjeseci, očekivali da se nasmiješen pojavi. Franjo je Franjo, dovoljno je reći Franjo, i u zanatli je to čovjek koji je nezamjenjiv u ovom trenutku, je tako. Možete li napraviti jednu onako općenito usporedbu automobilizma nekad i danas? Recimo, nama mlađima koji nismo živjeli u tim vremenima o kojima često slušamo, imamo dojam da se zapravo prije sve to radilo puno više iz ljubavi, a nekako danas da se malo više priča o novcu, o sredstvima. Je li to stvarno tako? Pa točno je, jako dobro pamtim, prvi rollbar smo morali obvezujuće ugraditi u automobile negde oko 80. godine, 78. 9. 80. Nije se vozilo na slikovima. Imali smo sreću ako smo imali Michelin, to je bilo misaljena imenica u to vrijeme. Dakle, sasvim je sigurno da uspoređivat nekad, to nekad prije možda 30 i više godina i danas, napravili bi puno pogrešaka, to nije jednostavno. Ne u automobilizmu, u bilo kakvom sportu.
Sasvim je sigurno da današnji vozači nisu ni u čemu lošiji, a teško stari živi vozači će priznat da su loši i oni. Dakle, ne bih htio se dovesti u situaciju da bilo kome se zamjerim, da bilo koga uvrijedim. Uspoređivat autosport nekad i danas, ajmo neka to bude završeno na taj način, nekad je to bilo puno bliže, jednostavnije zbog manjih troškova. A uspoređivati kvalitetu vozača, to nije hrabar niko, pa neću biti niti ja. Dobro, posvetit ćemo se ovim modernijim onda vremenima u nastavku emisije. Cijenjeni gledatelji, samo kratka stanka uz reklame, a onda se vraćamo u svijet autosporta. Evo nas, cijenjeni gledatelji, ponovno u emisiji. Evo kako smo prošli nekako ovaj povijesni dio u prvom dijelu emisije, idemo se sada malo posvetiti onome kakva je situacija zapravo u automobilizmu danas. Prvo se koncentrirajmo na Hrvatsku, na stanje u hrvatskim natjecanjima. Jasno, vi ste glavni tajnik Hrvatskog auto i karting saveza. Ono o čemu se u zadnjih nekoliko godina najviše priča je ta velika financijska kriza koja je najviše zapravo pogodila te sportove koje možemo možda nazvati skupima, gdje sportaši moraju uložiti u svoj automobil, u motocikl, možda nešto lakše u sportovima, na primjer kao što su timski sportovi s loptom. 80% odgovora na pitanje je već dano. Naime, već 2 do 3 godine čelnici Hrvatskog auto i karting saveza, pa i ja kao glavni tajnik, čestitamo svima onima koji u ovim vremenima uopće uspijevaju se još baviti na odgovarajućoj razini sa ovim sportom. Dakle, obzirom na financijsku krizu, logično je da vrlo, vrlo teško u Hrvatskoj možemo očekivati kvalitetne sponzore. Jedan od većih problema, mislim da je trenutak da se to i ovdje kaže, je odnos države Hrvatske, odnosno Ministarstva sporta prema Hrvatskom olimpijskom odboru, jer zadnje 2 godine, otprilike iz meni nepoznatog razloga, Ministarstvo sporta ne uplaćuje redovito onaj novac koji bi trebalo uplaćivati odlukom Hrvatskog sabora. Nadajmo se da će promjenom vlasti doći do malo većeg razumijevanja, jer ne isplatiti Hrvatskom olimpijskom odboru 10, 20, 50 pa i više miliona kuna, to je enormni teret za sve ostale sportove u Hrvatskoj. Kako ste zadovoljni 2015. godinom? Pa 2015. je zapravo, opet moramo priznati, u odnosu na to koliko je malo tih sponzorskih novaca, završila iznenađujuće dobro. Otkazano je nekoliko natjecanja jer jednostavno organizatori očito nisu uspjeli zatvoriti financijsku konstrukciju. Dio vozača nije uspio zatvoriti cijelu sezonu. Prošle 2015. možda se ipak nešto kreće ka boljem. 12.2. ove godine, dakle to je kroz 10 dana, ćemo imati proglašenje rezultata u hotelu Westin. I ovdje moramo posebno zahvaliti i čestitati HUP-u, dakle hotelu Westin, hotelu International posebno, cijeloj obitelji Leko, jer da nema razumijevanja s njihove strane, mislim da i ovo proglašenje ove godine bi prilično loše izgledalo u odnosu na protekle godine. U prošloj godini najbogatiji kalendar su, možemo reći, imale brdske utrke, najviše natjecanja. Nekako po broju vozača prednjače ove tehničke discipline, autoslalom, kako to komentirate? Pa i to je vrlo jednostavno objasniti. Naime, ono što je najjednostavnije i najjeftinije za organizirati, tu ima više zanimanja, više interesenata. Dakle, organizirati jedan reli, ako govorimo, ne znam, Croatia reli, tada je to par stotina ljudi, 4-dnevni pogon, treba jako puno novaca. Ako govorimo o brdskoj utrci, ona se unutar dan i pol organizira za 20-30% potrebnih sredstava na Croatia reliju. Manji jednodnevni reliji jasno su, 2 do 3 puta jeftiniji. Tehničke discipline, pa kod tehničke discipline je dovoljno pronaći
poligon na kojem se može voziti i uz minimalan broj sudaca sigurnosni uvjeti su zadovoljeni. Prema tome, logično da tu gdje treba uložiti možda 20 ili 50 tisuća kuna, interesenata je više. Spomenuli ste sad Croatia Rally, on je nedavno bio i u sklopu europskog rally prvenstva. Kakvi su zapravo planovi vezani za to natjecanje? Kakva je njegova budućnost? U ovom trenutku se boduje za ERT, dakle Euro Rally Trophy. Naime, iz europskog rally prvenstva je izašlo 6 ili 7 država. Među njima je Hrvatska. Ako su takvu odluku donijeli Italijani, Francuzi, Njemci, Austrijanci od ove godine, nije nimalo čudno. Europsko rally prvenstvo ostalo je egzistirati, da tako kažem, na istočnoj strani Europe. Radi se o tome da novo imenovani promotor europskog prvenstva traži toliko enormno velika novčana sredstva za promociju, ali promocija koja nije ni izdaleka sukladna naplaćenom, da smo jednostavno svi odustali i svi se prebacili u ERT. Točno je da u ovom trenutku, zapravo zadnjih godinu dana, otprilike su prilično velike aktivnosti u Istri. Postoji želja da se umjesto ERC-a, ali i ERT-a, u idući godinu i dvije u Istru dovede VRC, dakle svjetsko prvenstvo u reliju. Ništa na svijetu nije nemoguće, pa naravno i VRC u Hrvatskoj pod jednim uvjetom, naravno. Ako Istra, a mislim da Istra to u ovom trenutku jedina uopće u Hrvatskoj može, se dogovori, ako svi pripadnici lokalnih zajednica, gradova, ugostitelji, turistički djelatnici, ako svi zajedno odluče, sasvim sigurno u Istri mogu osigurati dovoljno sredstava, jer to je cilj, ne? Još zadnje pitanje vezano za ovaj segment o hrvatskom automobilizmu, o Hrvatskom auto i karting savezu. Kakva su sad očekivanja za 2016. godinu, glavni planovi? Pa nadamo se iskreno da budemo postigli ove dogovore sa, prije svega, sutra je upravo sastanak sa HOK-om, HOK osiguranjem. HOK osiguranje, osim što je posljednjih godina partner Hrvatskog auto i karting saveza, možemo iskreno reći da je jedan od većih sponzora naših. Zahvaljujemo evo ovom prilikom i na tome. Ako će HOK osiguranje pokazati dovoljno razumijevanja i u ovoj 2016. godini, vjerujemo da će uz dodatnu financijsku injekciju FIA, da bi doista se moglo 2016. realizirati u skladu sa kalendarom koji je prije 2-3 dana tek objavljen kao radni materijal. Mislim da 30-ak natjecanja je doista realno. Očekivati više natjecanja od 30-ak u svim disciplinama bilo bi malo prehrabro. Osim što ste bili aktivni u klubu zanatlija, to smo prošli u prvom dijelu emisije u Hrvatskom auto i karting savezu, vi ste od 1992. u različitim odborima Svjetske automobilističke federacije, a od 2009. član Svjetskog motosport vijeća, što je zapravo odmah ispod predsjednika FIE Žana Tota. Što nam možete eto reći, nekakav osvrt možda na sve te godine i u tom krovnom tijelu automobilističke federacije? Sreća je bila da smo 1991. odlučili se odvojiti od Automoto Saveza Jugoslavije. Od 1992. godine spadamo u red 6 osnivača, 6 država koje su zapravo bile pokretači CEZ-a. Od te 1992. do 1994. kad sam formalno imao sreću opet da su Rusi u jednom trenutku, zahvaljujući njihovim čelnicima, razloge ne znam, odlučili maknut dvojicu svojih delegata iz FIE, ponudilo se mjesto jedno, tako da smo Radova Novak iz Češke i ja ušli u FIU. I eto, od 1994. do danas u različitim komisijama, najduže u off-roadu 18 godina, kalendar komisije, komisije za brdske utrke, do 2000. Odnosno, negdje od 2000. do 2009. sam bio permanent guest odlukom Maxa Moslija na sjednicama VMSC-a, a od trenutka kad je Jean Todt izabran 2009. na toj izbornoj skupštini, na
toj istoj skupštini je također bilo odlučeno, odnosno izabrano je 14 ljudi, novi sastav World Motorsport Councila. Ja sam imao sreću da uđem u tih 14. Do 2013. prvi mandat, 2013. bio reizbor, izgleda sam opet imao sreću ostati tu unutra, do 2017. traje mandat, a nakon toga ćemo vidjeti. Da, bilo je to očito i puno više toga nego samo sreće. Koji su danas onda zapravo glavni ciljevi FIE, da tako kažemo? Već ste ranije spomenuli zapravo da se i na globalnom planu najviše zapravo priča o tom nekakvom smanjenju troškova. To je točno. FIA je zapravo u zadnjih nekoliko godina dolaska Žana Toda pokazala da doista nije isključivo automobilistička federacija u smislu trošenja sredstava, evo, ajmo voziti utrke. Dakle, mobility je jednako zanimljiv, sigurnost, smanjenje prometnih nesreća. FIA izuzetno puno sredstava ulaže i u razvoj tih sigurnosnih elemenata za automobile koji se koriste u svakodnevnom prometu. Najeksponiranije natjecanje pod okriljem FIA je svakako Formula 1. Kako vi gledate na to natjecanje i na aktualno stanje u Formuli 1? Točno je da je Formula 1 od uvijek bila sinonim i kvalitete i glamura i godinama se naravno znalo da to treba biti 140 decibela, da to trebaju biti brzine i tome slično. Zadnjih nekoliko godina, od kako je zelena boja popularna, od kada su zeleni snažni električna vozila, od tog trenutka se razmišlja smanjiti volumen za premijenu motora, smanjiti buku i na Formuli 1. Naravno da pravi fanovi Formule 1 to vrlo teško prihvaćaju. Ne želim u ovom trenutku reći da su pogriješili niti dizajneri šasija ili pak inženjeri koji su projektirali ove motore, niti FIA koja nastoji smanjiti troškove. Ali je nesporno da onakvi bolidi kakve smo imali do prije 2-3 godine, u današnje vrijeme bi iziskivali minimalan budžet od 50 miliona eura godišnje na više. Sve je manje, ali sve manje je timova koji to mogu pokrivati. Dakle, to je jedan od razloga. Točno je da je Jean Todt, prije par mjeseci, u 12. mjesecu zapravo, u Parizu zajedno sa Bernijem dogovorio da će u idući nekoliko mjeseci u suradnji sa, naravno, predstavnicima timova, pokušati već za 2017. pronaći povoljniju opciju u smislu da motori i bolidi su nešto malo brži, da su malo više nalik onima od ranije, ali da istovremeno troškovi nisu bitno više nego danas. Mislim da treba napomenuti da je zapravo FIA napravila iznenađujuće veliki pomak sa Formulom I, sa električnom formulom koja izvana gleda gotovo istovjetno ovoj. Naravno da opet govorim, pravi fanovi, pravi poznavatelji Formule 1 ne žele uopće uspoređivati, ali to niti ne treba uspoređivati. Mi tu govorimo o dva različita bolida. Vama osobno, koje vam je nekako najdraže natjecanje za pratiti na svjetskoj razini? Da li preferirate Formulu 1, možda nešto drugo? Vjerojatno sam inficiran od 72. Do danas relijem i moram priznati da VRC je nešto što me pali malo više od ostalih disciplina. Odlukom predsjednika FIE zadnjih 6 godina sam delegat na Formuli 1 i na VRC-u, na VTCC-u. U zadnjih godinu i pol od kad je Formula I, eto, na neki način i za nju sam zadužen. Prema tome, u sve to nekako sam najsretniji kad odlazim na VRC. Imate li neke svoje omiljene vozače, možda još iz prošlih vremena, možda i među ovima danas? Oni vozači od prije 20 godina su svi bili jako popularni, jako mi dragi. Danas, naravno, od kad sam član VMSC-a, nema nikakvog favorita. Ne. Morate biti objektivni prema svima jednako. Pa nastojim samo gledati objektivno, nastojim.
Eto, nadajmo se da će iz godine u godinu biti sve bolja i bolja situacija, kako ovdje u Hrvatskoj, tako i na globalnoj razini. Gospodine Gregorek, hvala vam puno na gostovanju u svijetu autosporta. Želim vam mnogo uspjeha u sezonama koje dolaze i to na svim područjima vašeg djelovanja. Hvala lijepo još jednom na pozivu i naravno čestitke vama na ovakvoj emisiji. Hvala vam. Poštovani gledatelji, evo toliko za ovaj tjedan. Hvala vam što ste bili s nama i do idućeg druženja. Doviđenja.